Evo ovdje sam sa Filipom Smetkom, hrvatskim reprezentativcem do 87 kg. Filip je imao borbu protiv svog kolege iz reprezentacije i klubskog kolege Vjekoslava Luburića i pobjedio je borbu. Evo Filipe, možeš nam malo više reći o tome? Pa evo, prva borba bila je stvarno jaka, jer kak si rekao Vjeko, ja smo ono i reprezentativni kolege i klubski kolege, pa se dobro znamo, svaki trening smo zajedno i kažem evo ovaj put sam ja pobjedio tu borbu, držao sam se taktike od prve do zadnje sekunde i to je to. Za četvrt finale, jel imaš neku posebnu taktiku, jel znaš protivnika, jesi se dobro spremio za ovaj turnir? Pa jesam, mislim imali smo, cijelo vrijeme sam u pripremnom ciklusu, imali smo i zimske sad pripreme i u Gospiću, ono cijelo vrijeme smo naravno u trenažnom procesu, stvarno sam se dobro spremio, sad sljedeću borbu mislim da me čeka Bjelorus i za tu borbu imam taktiku, evo isto koju ću raditi, nadam se da će ta borba otići u moj korist. Imaš li nekakvih planova za ostatak ove godine i sezone? Pa naravno da imam, svakako ciljevi i planovi su otići na U23 Europsko i svjetsko prvenstvo, dati sve od sebe, pokazati ko sam i šta sam i naravno uzeti medalju. Hvala ti puno. Hvala tebi.